Prije nego započnemo ovaj video, podržite moj rad i besplatno se pretplatite ako već niste. Uključite zvono za obavijesti tako da ne propustite nove video zapise. Lajkajte, komentirajte i podijelite. Vjeverice su članovi obitelji koja uključuje male ili srednje glodavce. Obitelj vjeverica uključuje 6 vrsta, ali možemo ih podijeliti u 2 skupine. One koje žive na drveću ili stablašice i one koje žive pod zemljom. 1. Vjeverice stablašice. Vjeverice stablašice su ona vrsta vjeverica koje obično nazivamo vjeverice. Obuhvaćaju preko 200 različitih vrsta porijeklom sa svih kontinenata osim Antarktike i Oceanije. Žive u krošnjama drveća. Mnoge vrste vjeverica prilagodile su se čovjeku i promjenjivom okruženju kao što su seoska gospodarstva, prigradska dvorišta i urbani parkovi. A budući da su dnevne životinje, odnosno aktivne tijekom dana, postale su možda najpoznatije divlje životinje većini ljudi. Najčešće 3 vrste vjeverica stablašica su crvena euroazijska vjeverica, istočna siva vjeverica i sjevernoamerička fox vjeverica. Više o vjevericama stablašicama možete pogledati u zasebnom videu. Link je u opisu. Pod broj 2 spadaju podzemne vjeverice. Najčešće 3 vrste podzemnih vjeverica su 1. Vjeverica sa zlatnim omotačem, to jest krzna zlatne boje. Ova vjeverica živi u Britanskoj Kolumbiji i Alberti preko zapada Sjedinjenih Država do Kalifornije, Arizone i Novog Meksika. Ova vjeverica obično je dugačka oko 23 do 29 cm. Ima bjelkast ili svjetlo žuto-sivi trbuh, rep je smeđe do crne boje s glatkim rubovima i noge su žučkasto-zlatno-crvenkaste. Plašt preko ramena je bjelkasto-crvenkast. Ova se vrsta razlikuje od sličnih vjeverica po crno obrubljenoj bijeloj pruzi dolje sa svake strane leđa. Hibernira preko zime, hrani se pinjolima, žirom, biljem, grmljem, gljivama, raznim vrstama insekata, jajima, gušterima i hranom koju dobije od ljudi. Poznata je i kao vjeverica sa zlatnim omotačem koja ljude moli za hranu. Druga vrsta podzemne vjeverice je takozvana 13-redna vjeverica, poznata još pod nazivima i kao prugasti gofer ili leopard vjeverica. Ona je široko rasprostranjena po travnjacima i prerijama Sjeverne Amerike. Ova vjeverica je smećkasta sa 13 izmjeničnih smeđih i bjelkastih uzdužnih crta, ponekad djelomično slomljenih u mrlje, na leđima i sa strane, stvarajući redove bjelkastih mrlja unutar tamnih linija. Ona je strogo dnevna vjeverica i posebno je aktivna u toplim danima. Ulazi u svoje gnijezdo pod zemljom u listopadu, sklupča se i smanjuje disanje sa 100 i 200 udisaja u minuti do jednog udisaja otprilike svakih 5 minuta. Ponovo izlazi van u ožujku ili početkom travnja.
Treća vrsta podzemnih vjeverica je arktička vjeverica. Arktička vjeverica vrsta je podzemne vjeverice porijeklom sa Arktika i subarktika Sjeverne Amerike i Azije. Ima bež i žuto smeđe krzno s bijelim pjegastim leđima. Ova vjeverica ima kratko lice, male uši, taman rep i bijele tragove oko očiju. Arktičke vjeverice podvrgavaju se promjeni krzna od ljeta do zime. Ljetno krzno uključuje crvenkasto-žućkaste boje duž obraza i bokova životinje. Na jesen ove crvene mrlje zamjenjuju srebrnastim krznom. Prosječna duljina arktičke vjeverice približno je 39 cm. Ljeti spremaju hranu u svoju jazbinu pod zemljom i hrane se biljkama tundre, sjemenkama i voćem kako bi povećali tjelesnu masnoću za zimski san. Osim stablašica i podzemnih vjeverica, pod broj 3 dolazi nam takozvana chipmunk ili kanadska vjeverica. Kanadske vjeverice ili prugaste vjeverice vrlo su mali glodavci pronađeni u Sjevernoj Americi s izuzetkom sibirske vjeverice koja se ponekad pronalazi u Aziji. Najzastupljenije su kao kućni ljubimci jer su druželjubive i vrlo živahne i umiljate životinjice. Prehrana im se sastoji od sjemenki, orašastih plodova, voća i pupova. Mogu narasti do 25 cm, a rep im je dugačak oko 10 do 15 cm. U prosjeku spavaju 15 sati dnevno u velikim rupama koje mogu biti veće od 3,5 metra. Poznate su i po tome da usta prepune hranom. Broj 4 je svizac. Svizci su relativno velike vjeverice koje također žive pod zemljom, s 15 vrsta koje žive u Aziji, Europi i Sjevernoj Americi. Ovi biljoljedi aktivni su tijekom ljeta kada često se nalaze u skupinama, dok tijekom zime hiberniraju pod zemljom. Oni su najveći članovi obitelji vjeverica s kratkim ali robusnim nogama, uvećanim kandžama, dobro prilagođenim kopanju, stasitim tijelima, velikim glavama i sjekutićima za brzu obradu raznolike vegetacije. Ukupna duljina tijela obično im varira od 42 do 72 cm, a težina im je u prosjeku između 8 i 11 kg. Većina ih je smeđe zemljane boje, iako im se boja krzna razlikuje na temelju okoline u kojoj žive. Svisci uglavnom jedu bilje i mnoge vrste trava, bobica, lišajeva, mahovine, korijenja i cvijeća. Broj 5. Leteće vjeverice. Leteće vjeverice su pleme od 50 vrsta vjeverica. Nisu sposobne letjeti na isti način kao ptice ili šišmiši, ali su sposobne lebditi, odnosno kliziti, s jednog stabla na drugo uz pomoć patagija ili letne kožice, odnosno krznene padobranske membrane koja se proteže od zgloba do gležnja. Njihov dugi rep pruža im stabilnost u letu. Molekularne studije pokazale su da su leteće vjeverice monofiletske i da su nastale prije nekih 18 do 20 milijuna godina. Većina su noćne životinje i svejedi koji jedu voće, sjemenje, pupoljke, cvijeće, insekte, puževe, pauke, gljive, ptičja jaja
i sok drveća. Najslađa vrsta od svih letećih vjeverica je patuljasta leteća vjeverica porijeklom iz Japana, koja naseljava zimzelene šume na otocima Honšu i Kjušu. Naraste do 20 cm. Ima velike oči, spljošten rep, bijeli trbuh i leđa prekrivena sivo-smeđim krznom. Danju se skriva u rupi, obično u četinarskom drvetu, a po noći izlazi se hraniti lišćem, korom, plodovima i sjemenkama. Vrijeme provode grupirane na jednom stablu. Broj 6. Prerijski psi. Prerijski psi su glomazni biljojedi, glodavci, porijeklom sa velikih ravnica Sjeverne Amerike. Oni su vrsta podzemnih vjeverica, a ne zapravo psi. Dobili su ime zbog svog staništa i glasanja koji zvuči slično psećem lavežu. Tijelo im je dugo od 30 do 40 cm, uključujući i kratki crni rep, a teški su od pola kilograma do kilogram i pol. Krzno im je prekriveno smečkasto zlatnom bojom i svjetlijom bojom trbuha. Repovi imaju crne krajeve. Hrane se prvenstveno biljem i sitnim sjemenkama, ali mogu jesti i korijenje, plodove, pupove, a ponekad i insekte. Hvala što ste gledali. Ako vam se video svidio, lajkajte, dijelite i pratite objavu sljedećeg videa. Ugodan dan!